Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. U prethodnom videu vidjeli ste kako se u stvari pravi mramorni kolač, šta je potrebno, ali sam također rekla kako ću praviti još neke verzije ovog kolača. Ovaj put ću praviti mramorni kolač, prošli put sam dodala pekmez, ovaj put ću dodati samo brusnicu. Dakle, idu dvije šolje brašna, jedna šolja šećera, jedna kesica praška za pecivo, potom sve to fino promiješate kako bi se sjedinilo. Onda dodamo pola šolje ulja, jedno jaje i šolju mlijeka. Kad smo sve ovo dodali, onda polako miješamo. Brusnice ćemo dodati tek nakon što izlijemo u tepsiju. Kao što uvijek i kažem, ukoliko želite možete da stavite papir za pečenje, ukoliko ne želite ili nemate, možete samo da malo pomastite tepsiju. Dobro, sve dobro sjedinili, uzmemo tepsiju i polako u tepsiju izlijemo ovu smjes. Nakon što sve uradimo, stavimo u rernu na najjaču temperaturu, otprilike nekih 20 minuta. Nakon 20 minuta provjerimo, malo uzmemo jedan nožić, ako na nožić ostane, znači potrebno je još, ukoliko ne ostane, znači kolač je gotov. Evo, ako sada dodajemo brusnicu, vi možete da dodate i neko drugo suho voće, ukoliko ne volite ili ne želite brusnicu. Također možete da pomiješate više, da dodate još neko suho voće, suhe smokve, šljive, šta god imate i želite. Ja volim da ga izrežem ovako na male komadiće kao tortu. Kada ga izvadim, vidjet ćete kako je ukusan. Nakon što je kolač gotov i nakon što se ohladio, možete da počnete da uživate u degustaciji.